Budući da imamo jako puno slajdova, ja ću sad samo okvirno reći što je, a sutra ćemo, nakon što predstavimo ove mjere još i cijelom vodstvu najveće stranke, dakle večeras, napraviti jednu cjelovitu prezentaciju, pa ću danas biti zaista kratak. Prvo, ovo je četvrti paket mjera u kontekstu krize koja je uzrokovana ruskom agresijom na Ukrajinu, energetskom krizom, prehrambenom krizom, inflatornim pritiscima i željom Vlade Republike Hrvatske da na snažan, sveobuhvatan i pravovremen način nastavlja pomagati hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu. To je smisao ovih mjera i ovoga paketa. Mi smo sada već u dobroj praksi uz visoki stupanj i povjerenje i dijaloga kojeg imamo sa našim socijalnim partnerima, kao i u ranim prigodama, odlučili najprije s njima podijeliti konture ovoga paketa, da čujemo povratnu informaciju, da li su zadovoljni, da li su resori i vlada koja je na ovome radila proteklih nekoliko mjeseci, pogodili upravo u srž onoga što je u ovom trenutku potrebno učiniti kako bismo očuvali socijalnu koheziju, koja je broj jedan zadatak vlade, i prema reakcijama i poslodavaca i sindikata uz gospodina Novosela, to su bili čelnici svih drugih velikih sindikata i njihove su reakcije vrlo pozitivne. Pozitivne su reakcije i Hrvatske gospodarske komore, i Hrvatske obrtničke komore, Hrvatske poljoprivredne komore, Matice umirovljenika Hrvatske, Sindikata umirovljenika Hrvatske, Zajednice županija, Zajednice gradova, Zajednice općina, dakle svih aktera i naravno u potpunosti puna podrška parlamentarne većine paketu mjera koji smo predstavili. Ovaj paket mjera sastojat će se od tri temeljna cilja. Prvo, ublažavanje rasta cijena energije. Drugo, zaštita od inflacije. I treće, posebne potpore i poticaj. Najvažnije pitanje je da ćemo nastaviti sa reguliranjem cijene plina na godišnjoj razini. Dakle, s te strane naši građani mogu biti mirni, plaćat će priuštivu cijenu plina upravo onakvu kako smo regulirali u proteklom razdoblju. Kada je riječ o struji, idemo sa reguliranjem na 6 mjeseci, dakle od 1. travnja do 30. rujna. I to po istim uvjetima kako je to do sada, s tim da se količina potrošnje računa od nule sa 1. travnja. Dakle, sjećate se onih tarifa koje su bile za kućanstva, koje se razlikuju i s te strane svi počinju od početka, što smatramo kada je riječ van sezone grijanja, da je sasvim primjereno i sasvim dobro, a pratit ćemo na globalnom tržištu razvoj kretanja i cijena plina i cijena struje i ponovno staviti ove točke na dnevni red u rujnu. Dakle, to je ono što je najbitnije, cijena energenata. Nastavljamo naravno i sa subvencioniranjem cijene naftnih derivata. Dakle, i struja, i plin, i naftni derivati. Ostalo što je po mom sudu najvažnije, da pomažemo onima kojima je potpora najpotrebnija. Svi oni koji su socijalno ugroženi, svi naši umirovljenici koji primaju mirovinu do 610 eura, ide potpora i onima koji primaju dječji doplatak, ide potpora i onima koji su nezaposleni, ide potpora i hrvatskim braniteljima, ide potpora i onima koji su pogođeni potresom. Ide potpora isto tako i hrvatskim ribarima i nizu drugih djelatnosti u poljoprivrednom sektoru. Ide niz sredstava za ulaganja u energetsku učinkovitost, čime ćemo pogledati ne samo na rješavanje krize, nego i dugoročni pogled, a to je veća energetska učinkovitost, više obnovljivih izvora energije i manje troška dugoročno kada je riječ o investicijama u zgradarstvo. Uglavnom, cijeli paket koji je naišao na zaista potporu svih, naravno ide tu i potpora prijevoznicima, ali ja to neću danas detaljno ponavljati, to ćemo reći sve sutra. Paket ima ukupnu vrijednost oko 1,7 milijardi eura. Prema tome, vlada je odlučila djelovati onako kako djelujemo do sada, konzistentno, čvrsto, sveobuhvatno i glavna nam je zadaća da svi skupa kao društvo ovu krizu prođemo zajedno i to na način da svi ostanu na nogama. Kao što smo to učinili do sada,
tako će to biti i u razdoblju koje je ispred nas. Evo, hvala svima na podršci.